Dnevna nebeska mana. 6. srpnja. Koji se čovjek boji gospodina? On će mu pokazati koji put da izabere. Psalam 25. 12. stih. Komentar. Nije na nama da nadziremo kušnje i poteškoće koje nas mogu snaći. Na nama je da napravimo bezrezervnu posvetu sebe gospodinu i tada ostavimo njemu da odluči koliko će biti velike naše kušnje i napadi, koliko velike naše žrtve u slijeđenju njegovog vodstva. Gospodin može smatrati da neki trebaju posebne kušnje, više nego drugi. I te stvari, koje bi nekima mogle izgledati kao velike kušnje i podrazumijevati velike žrtve, drugima, zbog veće ljubavi prema gospodinu i njegovoj stvari i većoj revnosti za službu, ta bi žrtva mogla biti, kao što se apostol izrazio svojim riječima, trenutna i laka nevolja, koja nam donosi sve veću i vječnu slavu. Ponovno čitamo tekst. Koji se čovjek boji gospodina? On će mu pokazati koji put da izabere. Psalam 25. 12. stih.